Ništa, evo ja bih počeo, zanima nas kako je vaše mišljenje, mislim kako bi komentirali ove događaje za Hrvatsku, pa možemo da počnemo razgovor time. Ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju i u NATO savez su naši strateški ciljevi, naši glavni vanjsko-politički ciljevi i dobivanje pozivnice za ulazak u NATO je ostvarenje jednog od ta dva velika državna cilja. Iznimno smo zadovoljni, ovo je priznanje za reforme koje smo proveli, za sve ono što smo poduzeli do sada i vrlo smo zadovoljni i s optimizmom gledamo dalje. Zašto se u Hrvatskoj ne održi referendum, pošto po nekim procenama čak 75% birača zahteva ili želi referendum, time biste verovatno samo legitimirali ovaj odluku Hrvatske da uđe u NATO? Pa ima više razloga zbog kojih smatramo da referendum nije potreban, iako oni koji prikupljaju potpise, ako skupe dovoljan broj potpisa, tada će onda državna tijela morati raspisati referendum. Ali razlozi zbog kojih mi smatramo da referendum nije potreban, ima ih nekoliko. U prvom redu ne postoji ustavna obveza da se referendum raspisuje. To su nam kazali i pravni stručnjaci. Tu postoji konsenzus stručnjaka koji se bave pravom da u ovom slučaju referendum nije potreban. Drugi razlog je taj što su u zadnjem proširenju od 10 zemalja koje su ušle, 8 njih ušle bez referenduma, dakle slična je bila situacija kao i ovdje u Hrvatskoj. Nadalje, provodimo reforme već od 2000. godine, prošli smo 6 ciklusa akcijskog plana za članstvo, ni u jednom dokumentu koji smo usvojili nismo deklarirali da ćemo provesti referendum. Evo, dobili smo pozivnicu i sada bilo bi neozbiljno u ovome trenutku ići s tom inicijativom, budući da smo našim partnerima najavljivali da referenduma neće biti. Nadalje, potpora hrvatskih građana prelazi 60%, ustabililo se na tom broju već unazad nekoliko mjeseci, što isto pokazuje da građani prihvaćaju ulazak Republike Hrvatske. I ono zadnje, a možda i najvažnije, to je interes Republike Hrvatske, interes naših građana, jer je ulazak u NATO važan za stabilnost i sigurnost Republike Hrvatske, a sasvim sigurno odrazit će se i na životni standard naših ljudi. Vjerojatno je u interesu vlade Republike Hrvatske da su građani potpuno obavešteni o svim aspektima ulaska Hrvatske u NATO. Koliko je sredstava odvojila hrvatska vlada, recimo, organizacijama koje se protive ulasku u NATO? Naravno da je važno informirati građane i dati im punu informaciju i mi već više od godinu dana obilazimo gradove i općine na području Republike Hrvatske. Veleposlanik Božinović, koji je naš voditelj misije pri NATO u Briselu, zadužen je i za tu aktivnost, obišao je preko 100 gradova i općina širom Hrvatske i informirao građane i to je jedan od glavnih razloga zašto je podignuta potpora među građanima Republike Hrvatske za ulazak. Dakle, građani imaju dosta dobru informaciju o tome. Naravno da i resorna ministarstva, Ministarstvo obrane, vanjskih poslova i europskih integracija redovito izvješćuju o svemu onome što je važno pri ulasku Republike Hrvatske u NATO. U ovome trenutku ne mogu vam reći točne brojke, međutim svake godine izdvajaju se iz proračuna Republike Hrvatske određena sredstva za informiranje građana o ulasku u NATO i u Europsku uniju. Evo, glavni argument vlade da Hrvatska uđe u NATO je bila varnost, sigurnost. Kako komentarišete činjenicu da recimo ni najsnažnija članica NATO, to su Sjedinjene Američke Države, nije bila sigurna i recimo 11. septembra NATO ovdje nije mogao ništa pomoći? Zašto mislite da bi možda Hrvatska u nekom drugom slučaju mogao pomoći? Pa malo sam začuđen ovim načinom na koji postavljate to pitanje, jer opće je poznato da nijedna država članica od osnutka saveza nije vodila rat na svome području. Dakle, građani tih zemalja nisu osjetili nikad što znači doživjeti rat. Hrvatska je bila žrtva agresije početkom 90. godina koji je predvodio tadašnji Miloševićev režim i naše rane su još uvijek oko tog pitanja svježe. Da smo tada bili kojim slučajem, a nismo mogli biti jer smo tada još bili dio bivše države, ali da smo bili članica NATO-a, to se sasvim sigurno ne bi dogodilo. Naravno da postoje različite ugroze od međunarodnog terorizma i situacija kao što su se dogodile 11. rujna u Sjedinjenim Državama, ali smatramo da je upravo za jednu državu koja je veličine Hrvatske, koja je u jednom dosta zahtjevnom
geopolitičkom okružju puno bolje i kvalitetnije biti članicom NATO-a, biti članicom jedne organizacije koja jamči sigurnost, nego biti sama i izvan tog sustava. Evo, imam samo dva pitanja. Prvi je, zašto mislite da NATO treba Hrvatsku kao svoju članicu, pošto svi znamo da ovaj, realna politika ne bazira se na nekim romantičkim idejama o nuđenju pomoći. Zašto mislite da NATO, da je za NATO dobro da je Hrvatska članica? Pa proširenje NATO-a znači proširenje područja stabilnosti i sigurnosti. Prostor jugoistoka Europe je već dva desetljeća nestabilan, to je područje ratova, to je područje u kojima još jedan broj zemalja nema do kraja posložen svoj unutarnji sustav. Dakle, to je područje koje još uvijek nije stabilno i koje još uvijek nije mirno. Hrvatska je država koja je iz tog područja, iz te regije, najdalje otišla u svom unutarnjem razvoju, najstabilnija je, institucije te države su, funkcioniraju i stabilne su, Hrvatska je daleko odmakla i na putu prema Europskoj uniji i naravno da je interes i NATO-a širiti taj prostor stabilnosti. Hrvatska je na neki način zemlja model i za druge zemlje iz prostora jugoistočne Europe, ali jedna poveznica koja će svakako tu sigurnost i tu stabilnost pokušati, da tako kažem, izvesti i u naše susjedstvo na jugoistoku Europe. Zašto je ovaj mirovni nacrt za članstvo, mislim da se zove Membership Action Plan, zašto je to tajni dokument, koliko mi je poznato? To je tajni dokument. Čemu se Hrvatska zavezala za ulazak u NATO? Postoje procedure koje su jednake za sve zemlje. Postoje pravila od kojih Hrvatska ne može biti izuzetak. Hrvatska provodi reforme koje su provodile i sve države koje su željele postati članice NATO-a. Nema ničeg tajnog, nema nikakvih skrivenih sadržaja, nema nikakvih baza o kojima se dosta govori, nema nikakvih obaveza o slanju hrvatskih vojnika izvan Hrvatske, osim onih koje su naravno definirane odlukama Hrvatskog sabora. Dakle, nema tu ništa što bi bilo tajno i što bi trebalo brinuti hrvatski građani. Da li ima nešto istino u toj spekulaciji da je Hrvatska bila prinuđena, mislim prinuđena, da je bio uslov da Hrvatska priznaje nezavisnost Kosova da bi mogla ući u NATO? Ne, apsolutno to dvoje nema nikakve veze. Hrvatska je priznala Kosovo jer je to politička realnost. Kosovo je proglasilo svoju neovisnost, to se nije dogodilo preko noći, to je bio rezultat višegodišnjih neuspješnih, nažalost, pregovora između Beograda i Prištine. Kad su se stvorili uvjeti za neovisnost Kosova, do njega je došlo i Hrvatska je samo priznala tu realnost kao i većina zemalja članica Europske unije. Evo, samo za kraj, evo sad mi je skrsnulo pitanje u glavi, kako će ulazak Hrvatske u NATO utjecati na budžet Hrvatske države, osobito na odbranbeni budžet? Neće značajno utjecati, ali dugoročno, što je važno, sudjelovanje u sustavu kolektivne sigurnosti jeftinije i povoljnije nego individualno razvijati svoj sustav obrane. Individualna obrana je uvijek najskuplja, pogotovo, kao što sam već i ranije rekao, u ovakvim područjima koji još uvijek nisu do kraja stabilni. Dakle, mi imamo svoja sredstva koja ćemo usuglašavati i usklađivati sa potrebama naše obrane. Ona su definirana našim planovima proračuna do 2010. ili 2011. godine. Ali ono što je važno, ulaskom u NATO vi postajete stabilniji, vi postajete atraktivniji i za strana ulaganja i očekujemo naravno da će životni standard rasti, da će i naš proračun od toga imati koristi, tako da smatram da je ulazak Republike Hrvatske u NATO savez iznimno važan za našu zemlju.